Topcast. Top... Top... Top Topcast. Bog svima i dobrodošli u Topcast. Ja sam Ivona Combaj, a sa mnom je danas svjetski prvak iz Montreala koji se nedavno sa olimpijskih igara u Tokio vratio srebrnim i naravno iza njega još puno uspjeha što ga čini najboljim našim gimnastičarom. S nama je danas ovdje Tin Srbić, Tin Bog. Bok Kako si? Pa, dobro, danas dobro. Danas je bio lagani trening, tako da sam odmoran. Dobro, doći ćemo mi do tvojih uspjeha, do nove sezone i do nezgoda. Idemo mi na ovu frišku stvar, a to je Može. da si sa svojim društvom otvorio muzej u centru grada, muzej sportskih zgoda. Tak je, da, muzej sportskih zgoda. Pa tak se zove čisto zbog toga da se naglasimo taj ZG, uh -huh. da se radi o zagrebačkim sportačima, zagrebačkom športu. To je onak počelo fora jedna ideja od prijateljice moje Martine Fileš kaj se znamo sa, sa kvarta već jako dugo i ona je to meni i drugoj frendici Roberti Grobenski onak ispričala koja je njezina ideja, odmah smo onak rekli može, ajmo pomoći. To se sve pomoćemo. događalo u Bircu. To je u Bircu, da, u Dubravi na, na kvartu. I ona ok, ja rekli smo, pomoćemo i idemo u to što god treba i tako je to krenulo. Kažem, sa prostorom je bilo dosta dugo ono, borbe, di nam paše, kako naći uopće prostor koji nam odgovara pa smo par komada našli, naravno nisu bili dobri, nešto se tu izjalovilo uvijek sa novcima i tak. I slučajno nekak naletili na taj prostor u Palmotićevoj 22 koji je stvarno ono nam super, super odgovarao, nismo ništa trebali preuređivati kroz jedno dva mjeseca od kad smo našli prostor smo sve što smo uspjeli pribaviti za, za, muzej stavili unutra. Radi se zapravo o jednom interaktivnom muzeju gdje zapravo možeš isprobati to sve što mi imamo, sve možeš dotaknuti, primiti, vidjeti kak je i jednostavno onak namjenjeno zapravo djeci da da najviše djeci, ali i svim dobima, da kad izađu iz našeg muzeja da se svidi sport kao takav i da se počnu baviti sportom. Koji se sport mogu isprobati? Pa mogu, baš isprobat, e, tipa, više sportove koji zapravo nisu toliko zastupljeni, kako bi rekao, ne možeš baš itići na livadu vani, i pucat na hokejaški gol ili voziti ko braća Sinković na ergometru dok njih gledaš kako voze ili vješat se na preći, imamo instaliranu i preću unutra, e, ski simulator gdje možeš malo probati i kako skijaši neki treniraju na tom simulatoru, mačevanje, e, vezat pojaseve borilačkih sportova i tako svašta. Čega još ima? ima puno rekvizita ovako nekih starinskih ili dresova, kombinezona, kimona, svega što su nam sportaši sami zapravo onak darivali. Ali ima uh, i fora priča uh, gdje ste neke od predmeta nabavili. Pa dobro, dosta zapravo predmeta, pogotovo tih starinskih smo na Hreliću nabavili. Gdje drugdje? Uh, da, jer mislim, ono, <laughs> morali smo onak isprobati da vidimo, ćemo naći nešto i stvarno je ono, fascinantno šta smo sve našli tamo, ne, za, ono, za kolike novce. primjer našli smo uh, kipić od uh, Dragutina Šurbeka. Ono, ne, nisam uopće vjerovao da to, to tako stoji tamo, ono, niko ni nema pojma zapravo šta je to i to, ko je to tamo, ne. I ja onak digo to video i to smo obavili za ono, stvarno, jako malo novaca. Pa preko starinskih skija, klizaljki ono, starih po 50-60 godina, ono, reketa teniskih, sve, svega, ono, što god treba. Dobro, i kak je to sad koncipirano? Pa sad je, znači, krenuli smo sa radom prije nekih tri tjedna, e, imali otvorenje i tak, bilo je ono dosta, dosta lijepo, i radi se preko tjedna od 11 ujutro do 7 navečer preko vikenda od 10 do 8, ponedjeljkom se ne radi, ali najveći neki cilj nam je da nam dolaze grupe školske zapravo djece i da onda kroz jedan turu jednu po muzeju, zapravo oni to sve prođu i upoznaju taj naš muzej. Naravno, može bilo tko doći u bilo koje doba. E, mislim da smo stavili zapravo i cijene koje su ono dosta pristupačne, tako da meni osobno ono je se jako sviđa kako smo na kraju to uspjeli sve složiti, s obzirom da je sve čisto naša ono, mislim zapravo koji sve kod nas, entuzijazam pojedinaca i ono, to je to, bez da ikut, da zapravo, zapravo pomoći, Da da ste zapravo uspjeli ostvariti jednu ideju. Da, ja, da smo djete, uspjeli zapravo to izrealizirati nekak nam naj, ono, na to smo najponosniji. U planu je da tamo stižu i sportaši s kojima se posjeti. Tako mogu je, da, da, Znači imamo jedan, jednu prostoriju gdje bi gdje ćemo održavati razne radionice, druženja sa sportašima, ali i ne samo sa sportašima, nego i sa svim ljudima koji su nekako usko vezani u sport, sa nutricionistima, sa kondicijskim trenerima, trenerima raznih sportaša, sa, sa psiholozima i tako. Ne? Dakle, je imamo... edukativno, zabavno i zanimljivo. Da, i da je, to, je naj, naj, to, je, to je cilj bio, da bude i edukativno i zabavno u isto vrijeme. Koliko često provodiš vrijeme sa tamo? E, pa, ja osobno odem, pa skoro svaki dan dođem tamo sa Robertom koja, koja tamo radi, frendica koja je mm -hmm. s nama u tome, ona je zaposlena i onda ona tamo, ono, po cijele dane. Tako da ja poslije treninga, između treninga ili kad god to ono stignem Dođem samo da vidim što ima, da je malo i pravim društvo, pomognem ako nešto treba, ako imamo, ja ne znam, grupu od previše klinaca, mislim da je to čak uskoro jedna grupa gdje moram ja uletiti da im jer ne možemo jednostavno puno klinaca u isto vrijeme ono voditi po muzeju, pa onda ajde da imaju i jedan dio di zapravo mogu razgovarati sa mnom, pitati me šta god mi žele pitati i tako. Imaš glazbeno, plesno, sportsko obitelj, jedna odlična da. kombinacija. Da. Da. <laughs> Koju glazbu živiš? Ja, ja obožavam, mislim, hrvatsku, hrvatsku glazbu, hrvatski ono rock tako da to mi je nekak najdraže, ali ja stvarno osobno volim sve, ali neću si neke stvari puštati baš u auto dok se mm -hmm. vozim, ne znam, tipa ono Zajke, to to se neću nikad pustiti. Jedno što stvarno ne mogu čut uopće, ono neki baš teški ono metal di ono urlaju jer to mi nekak jednostavno ne, to me ne smiruje baš, to me malo ona ljuti pa onda to ne volim, ali kažem ja si svako jutro ako ne slušam radio onda YouTube i ja ono Parni valjak, prljavci, sve to Kak ide. je bila na parnom valjku? Ma, ne, ne znam. Ne želim se sjećati jer onda sjetim da je gotovo, ono, mi je dobro bilo. E, I onak' bilo je baš jako, mislim, dosta emotivno. Uh, ali čak još više, mislim, ja to slušam cijeli život, stvarno, i ono, volim, volim i, i Jakija i, i, Parni Valjak, ali bila je moja mama sa, sa mom tetom, ne, ono, ko, ko sester su otišle, onda kad sam došao doma drugi dan, kod njih u Dubravu, na, na ručak, on pitao mama kak je bilo, ja rekao, ono, super, stvarno, ono, rasplavko se skoro tri puta, mama, ma ne, ti to ne kužiš, ne. Rekao, mama, dobro, ti, tebi je to još je ono, emotivnije, ali bilo je meni dobro. Ne, ne, ti to ne kužiš. <laughs> ne rekao dobro. I samo je sjela ono, na YouTube i upalila opet parni valjak, tako da meni osobno stvarno jedno od boljih iskustava. Ono, Koja ti je stvar bila najveći gušt? Na, najveći gušt mi je kada me dotakne. To mi je ono, stvarno jedna od ono ljepših stvari. Najveće iznenađenje, gobac i lutka za bal, to mm -hmm. mi je bilo ono, baš cirkus, jer nisam ga očekivao nikak. A stvarno su našli tu jednu pjesmu koja je za njega, ono, da, da se može ludirati gore i tako da, to mi je bilo najveće iznenađenje. ovo mi je bilo nekak naj, najljepše. I dođe ono od Dine, ali to sam i očekivao tako da, to sam se pripremio. <laughs> Prvo natjecanje u ovoj sezoni i krenuo si odlično, osvojio si srebro. Da. E, što je odličan uspjeh s obzirom da si na tom natjecanju morao promijeniti vježbe. Da, morao sam poslije olimpijskih mijenjati zapravo, mm -hmm. ajmo reći, to je onak stvarno ogromna promjena. Da, jer se promijenio pravilnik, da, pra, novi nama se, nama se u gimnastici zapravo svaki olimpijski ciklus mijenja pravilnik, ali mm -hmm. to su stvarno ono sitne promjene, jer se jednostavno u oči kroz četiri godine, aha, ok, gle, ne znam, na preći su nam od osam finalista velikih naticanja svaki put ono šest vježbi je skoro isto, ne. Ajmo nešto promijeniti da te vježbe budu malo drugačije, ali to su sitne promjene. A sad su bile ono stvarno ogromne promjene gdje bi ja tipa da sam se pojavio sad na tom prvom natjecanju ove godine u kodbusu sa vježbom s kojom sam uzeo olimpijsko srebro u tokiju vjerojatno bi možda jedva ušao u finale no, e, bodovanje se mijenja N, nije čak ni bodovanje jednostavno pravila u smislu ne znam najveća promjena što se tiče moje vježbe ja sam imao pet elemenata leta znači gdje puštam preču i hvatam nazad koji su iz iste grupe letova i oni su rekli ok ne možeš više to raditi, možeš raditi samo dva Znači ti moraš učiti jednu skroz novu vrstu letova, ko, što je zapravo jako kao prvo i opasno, kao drugo dugo traje. I meni treba doslovno dvije, tri godine kad uvježbam neki element da ga natječem, da mogu ja reći aha, ok, ja sam siguran u taj element i ono, mogu ga izvesti na neki, ja vam reći, automatizam. Dobro, i sad s ovim? Bilo mi je jako teško, ono, psihički, pogotovo poslije olimpijskih, kad očekuješ malo da, ajmo reći, ležernije, možeš opet se vratiti u neku formu i da imaš to neko pravo da kao budeš malo ležerniji. Nisam imao to, nego sam morao zapravo još duplo jače trenirati da, da stignem neke stvari vježbat. Sva sreća da smo se pripremali, ajmo reći, zadnjih dve, tri godine da bi se to moglo desiti. Pa smo malo po malo učili neke stvari i jako dobro zapravo mi to sve sjelo. Iskreno nisam znao kako će to izgledati, zato što su neki elementi stvarno dosta opasni, a ja ih nikad nisam izveo izvan svoje dvorane. Jer ti kad dođeš u neku drugu dvoranu, visina stropa, svjetla, ambijent, boje, sve je drugačije. Onda je to nama dosta onak velik problem. A kad sam došao u kodbus, nekog sam se ono prebacio, baš mi je zapravo bilo dobro. I nastupu mm -hmm. sam ono s nekom, ono, baš sam bio pušten. Imam sam neku volju da pokažem to novo što sam i naučio. I svi su bili u nekom, ajmo reći, šoku. Meni čak i glavni sudac došao i rekao da su oni ko suci razgovarali prije naticanja. Kao, aha, bili smo prijave, dolazi tin. Baš nas zanima kao na šta ću to sad ličit? Očekivali su svi da ću biti malo, najmo reći, lošiji uh -huh. nego što sam zapravo bio, tako da su se iznenadili. Ja sam nisam toliko iznenadio, koliko sam se više iznenadio samo tom opuštenošću u kojem sam nastupao, tako da je na kraju ispalo stvarno dobro. I dobro, onda da... se dogodila ozljeda u finalu da. svjetskog kupa u da. Dohi. To, Kaj se nije ni trebalo, to se nije ni trebalo uopće dogoditi, jer i to je ono što su promijenili u pravilima po prvi put ikad, je da uh -huh. postoje kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Mi nismo imali to. Mi smo znali ako Hrvatska reprezentacija ide na svjetsko prvenstvo, mi imamo svoje interno gdje biramo tko će ići. sad je prvi put bilo da ti moraš u drugom mjesecu na svjetskom kupu biti spreman da bi u desetom mjesecu se, ono, da bi se u drugom mjesecu se moraš plasirati za svjetsko koje je u desetom mjesecu. Što nema smisla jer se možeš ozlijediti. Što se meni dogodilo. Što dogodilo. A ja ne bi ni nastupao u Dohi da nisam htio skupiti još koji bod, da budem siguran da ću se plasirati. da sam ja moći... kvalifikacije u Dohi odradio i ušao kao prvi u finale, uh -huh. uh, ali doslovno u predzadnjem elementu prije saskoka mi je ključna kost uh -huh. ono ispala maltene, se pomaknula i van i prema gore, ja sam to osjetio ono dok sam vježbao, rekao ja mi još saskok, to mogu odraditi, ono na kraju prvi ušao u finale, ali sam odmah znao da, da to ne bo išlo jer mi je bolilo ono doslovno sve uh, i to se traje pa nekih preko mjesec dana idem na, i na terapije, preglede kod doktora i sva sreća ne treba ništa ono operirat, jednostavno biti strpljivi, kaže da će to proći samo od sebe, ona se pomaknula, ali stoji čvrsto i ne mora to ništa dirat, tako da će tijelo to Onda ti želim brzo poravak, uh, ali zlatni dani su pred tobom, budimo realni, ja su puni se snazi, jes, ja <laughs> uh, ali o čemu se vidiš nakon sportske karijere? Pa, si razmišljao kada o tome? Um, pa razmišljam, ono što se stari sve više. Nisam prije baš razmišljao ono kak bi rekao, previše nekak sam zaključio bio zapravo šta god sam radio u životu od škola ili fakulteta ili bilo čeg drugog. Uvijek je gimnastika mi nekak bila zapravo iznad toga svega. Koliko god nisam bio svjestan toga, svi moji Makar potezi su pokazivali. Je pa dobro, to je davno bilo. Ali kaže, svi moji potezi kroz život su bili ono spontano, je uvijek gimnastika bila ispred svega. Znači, uh -huh. dono, dosta toga nisam htio raditi, imam trening sutra, imam natjecanje, imam bilo šta. To mi je uvijek bilo važnije od svega, tako da sam se uvijek, koliko god ja nisam kao predviđao bit ću uspješan gimnastičar, toliko sam se očito ono, zapravo u sebi to htio i, i za to, tako da nisam previše razmišljao šta bih htio poslije, ali sam sto posto siguran da želim biti doslovno stvarno cijeli život u sportu. U kojoj ulozi to ne znam i na koji način, jako me privlači da, da budem, da postanem jednog dana i sudac i da putem na najveće natjecanja i da zapravo se zna da sam jedan, da želim biti jedan od najboljih sudaca jednog dana, tako da to mi je cilj biti onako, kao, ajmo reći, kao hobi. Ne? A sad ovaj, glavni dio nisam još ovaj, dokućio, nadam se da ću još dva ciklusa olimpijska izdržati, a u tom vremenu da ću uspjeti se nekak i u tom smjeru ono opredijeliti šta bih htio i šta ću raditi. Dobro Tim, hvala ti želimo ti ne. puno sreće brzo poravak i da hvala što više medalja oko vrata. Pa nadam se da budem i da znači to sve sa ozirom proći kak treba pa da, da, da tako nastavim. Hvala vam.